Kako nastaju velike dnevne novine? Gospodin Bloom je zastao iza poslovođenog slabašnog tijela, diveći se sjajnoj ćeliji. Čudno, nikad nije vidio svoju pravu domovinu. Irska, moja domovina. Poslanik za College Greena. Dizao je prašinu oko radnog vremena radnika koliko god se dalo. Oglasi i svjetske senzacije prodaju tjednik, ne ustrajale vijesti u službenom vjesniku. Umrla je kraljica Ana, službeno objavljeno godine 1000 i posjed u okrugu Rosenales, barunija Tinahinch. Za sve koje to može zanimati, po propisima za sastavljen popis s izvještajem o broju mazgi i pone izvezenih iz Beeline. Karikature, tjedna priča Phila Bakea o Petu i Biku. Stranica strica Tobija za najmlađe. Pitanja običnog seljaka. Poštovani gospodine uredniče, koje je najbolje sredstvo protiv vjetrova? Volio bi voditi tu rubriku. Mnogo naučiš učeći druge. Osobne vijesti. SUS svijet u slici. Stasiti kupači na zlatnoj plaži. Najveći balon na svijetu. Dvije sestre vjenčane istog dana. Mladoženje se srdačno smiju jedan drugome. Cuprani, također tiskar. Cuprani, što su cuprani? Cuprani također tiskar. Tiskar je možda vokativ, nemam pojma. Irski od Iraca. Moj James. Ja ovo ništa ne razumijem. Ništa mi nije jasno.